podučavao svoj narod, a njegove su ih riječi navele da popadaju na zemlju, vapeći za otpustom grijeha svojih. Uslijed svoje vjere u Isusa ispuniše se radošću i primiše mir savjesti, promijeniše se i željaše činiti dobro. Benjamin je objasnio kako bi naša vjera u Isusa trebala utjecati na to kako se odnosimo prema drugima. Trebamo uzdržavati svoju djecu i podučavati ih da slijede Božje zapovjedi. Kao što Bog pomaže nama, tako ćemo i mi pomagati drugima. Poput proroka prije njega, i Benjamin je podučavao da trebamo odjenuti gole, nahraniti gladne, posluživati bolesnima i onima u nevolji, i tako dalje. Sve ovo može biti preplavljujuće, no Benjamin naglašava da Bog ne traži da čovjek trči brže nego mu snaga dopušta. Dakle, ako si u 6. razredu, vježbaj matematiku za 6. razred. Nemoj osjećati pritisak da odmah moraš znati svo računanje. Kako budeš napredovao u učenju, i to će doći. Bog želi da budemo marljivi i da stvari radimo ispravnim redom. Čuvši ovo, ljudi sklopiše savez služenja s Bogom. Benjamin ih je učio da preuzmu na sebe ime Kristovo i da služe Bogu. Služenje Bogu nas približava njemu. Benjamin je usporedio kako Gospodar poznaje i brine o svojim životinjama, ali ne poznaje i ne brine o tuđim. Kada preuzmemo Kristovo ime na sebe, dopuštamo mu da se brine za nas. Benjamin je zapisao imena svih onih koji su obećali služiti Bogu. Potom je kraljevanje prenio na svog sina Mosiju. Narod se potom vratio svojim kućama, te su nefici uživali u godinama mira.